Hvala lijepa. Hvala lijepa svima. Hvala lijepa udruzi Katarina Zrinski. Hvala Matici Hrvatskoj, ogranka u Đakovu, sestrama Samostana Svetoga križa, a dakako svima vama, uglednim ženama koje ste danas našle vrijeme, evo saborske zastupnice, predsjednice i svi ostali, zatim đaci, profesori koji su se ovoga časa našli u ovoj prekrasnoj dvorani. Ja sam zapravo impresioniran ovim dočekom i to na početku moram reći, zahvaliti našoj predgovornici ovdje, zahvaliti časnim sestrama i časnoj sestri na klaviru, a isto tako i na ovom prekrasnom glazbenom uvodu radu glazbenika. Mi se danas nalazimo, zapravo ovih dana se nalazimo u obljetničkim danima naših velikih mučenika. Među te velike mučenike, dakle, osim Petra Zrinskog i Frana Krste Frankopana, u te velike mučenike ispada Ana Katarina Frankopan Zrinski, velika književnica, banica, diplomatkinja, a napose i velika majka. Pa već na početku moram reći, kada sam pisao, zapravo uređivao ovaj triptih, najprije original, izvornik, pa onda transkripciju, prijepis, na današnji suvremeni pravopis hrvatski, i na ovaj treći dio razmišljao sam kakav bi naslov dao toj svojoj monografiji i na kraju sam zapravo došao do zaključka da će biti najadekvatniji naziv tom trećem dijelu ovog triptiha Majka Katarina. Jer zašto? Odgojiti u tim strašnim, surovim vremenima, kakva su u ono doba bila, 4 djece, o kojima ću ja kasnije nešto više reći, zaista je veliko herojstvo, pa prema tome svi ovi epiteti koje pridajemo njoj zapravo nikad nisu isprazni i nikad zapravo nisu preveliki, jer ona odista sve to zaslužuje. Mi kao Matica Hrvatska od početka zapravo njegujemo uspomenu na velike Zrinske i prošle godine smo obilježili kao ogranak 70. obljetnicu, dakako, a i svake godine mi ispred staroga grada Zrinskih u Čakovcu održavamo komemoraciju sa polaganjem vijenaca. Danas je to zapravo posljednjih godina to je preraslo u veliku svečanost, jer je županija Međimurska uzela 30. travnja, dakle taj Zrinski frankopanski dan, uzela je kao svoj županijski dan, pa onda nakon toga što je Matica bila sama na početku, obilježavajući taj nadnevak povijesti velikih hrvatskog naroda, kasnije su se priključili i svi i danas, hvala Bogu, to nam služi na čast Matici Hrvatskoj i svima onima koji su nas podržavali na početku kad smo bili sami, služi nam na čast da je to glavna svečanost, godišnja svečanost cijele županije. Dakle, mi se nalazimo u tim svečarskim danima koji već počinju od idućeg
tjedna. Osim dakle Matice Hrvatske i Družbe braće Hrvatskog Zmaja, koji su ogromne zasluge stekli njegujući i čuvajući uspomenu na Zrinske, na mučenike. Oni su i prenijeli kosti Frana Krste Frankopana i Petra Zrinskog 919. godine i isto tako su prenijeli kosti Ivana Zrinskog 1944. godine, tako da danas u katedrali imamo ostatke tih triju mučenika u Zagrebu. Nažalost, posmrtne ostatke mučenice, banice i velike majke, diplomatkinje i velike spisateljice Katarine Zrinske, njezine ostatke još nemamo. Nisu identificirani. Kada sam ja sve ovo pisao, zapravo pokušavao sam u Grazu nekako ponovno krenuti to pitanje da se ide na istraživanje tih njezinih ostataka, ali su se kroz ta vremena mnoge stvari u samom samostanu gdje je ona bila zatočena i tako dalje izmijenila, pa je to do sad bilo nemoguće, ali s obzirom na ove znanstvene metode koje danas postoji i tako dalje, možda će se jednoga dana moći i to urediti. Evo, to sam samo kao uvod rekao, s time što bih želio da nešto za sam uvod u Zrinske, u tu veliku temu, pokaže mi nešto preko grafoskopa, pa ću se tamo dolje, otići dolje, pa ću usput neke stvari i komentirati.